Braćo i sestre, čuli smo u prvom čitanju starodrevni izvještaj iz knjige Izlaska, gdje je Gospodin i Bog dotakao čovjeka Mojsija i priprema ga za povratak u Egipat, priprema ga za poslanje koje mu je namijenio, da se Bog proslavi. Što se dogodilo? Prije nego što se Mojsije našao u pustinji, on je, braću i sestre, živio na faraonovu dvoru. Gledao Egipćane, njihov narod, gledao svoj narod, Hebreje, i rasla je želja u njegovom srcu da pomogne svome narodu. Međutim, mi svi znamo što se dogodilo. Sva ta njegova želja da pomogne svome narodu, da iziđe njegov narod iz toga ropstva, urodila je time da je Mojsije htio na svoj način izvesti narod. Dogodilo se ubojstvo i Mojsije morao bježati. Pobjegao gdje? U pustinju. I kroz tu ga pustinju Bog provede i dovede do Jitra i njegovih kćeri, gdje se on oženi i imaše djecu. Kad je Mojsije izišao iz Egipta, bilo mu je oko 40 godina. I narednih 40 godina, braći i sestre, nisu opisane u knjizi Izlaska. Što je Mojsije radio? Mojsije se vraćao u prošlost, u sadašnjost i živio u čežnji, u želji, u sjećanju na svoj narod. Ali bio, braćo i sestre, nemoćan. Završio u pustinji, završio u razočaranju da je sve ono što je imao i čemu je imao pristup na faraonovu dvoru, sve je morao pustiti, morao je bježati, uništavilo. U doslovno prazninu. Od jednog dvorskog službenika, siromašan, jadan čovjek. Ne znači njegov život ništa. I kroz tih 40 godina Mojsije o tom razmišlja da je on u biti ništa. Da je on polako uvidio da sav njegov napor, njegovo razmišljanje, njegov način ljudski da izbavi taj narod je u biti ništa. Slab i preslab. Završio u tuđoj zemlji, izvan roda svog, sa ženom koja nije od roda njegova, i radi za onoga koji nije njegov otac, nije od njegovog naroda. Braćo i sestre, svaka pustinja može uroditi sa dvije stvarnosti. Svaka životna muka u kojoj se mi nađemo ima barem dvije stvarnosti, dva rezultata. Prvi je počesto prisutan i u našem narodu, razočaranje, beznađe, okretanje, agresiji, srdžbi, ljutnji, proklinjanju. Odbacivanju svega i svakoga. Svak je kriv za moju situaciju. Svatko je kriv, odgovoran za ono što se meni dogodilo. Druga slika pustinje jest pročišćenje. Ulazak u svoju dubinu, u smisao svoga života, dijeliti svoje srce, svoju bol, svoju patnju s Gospodinom. Svoju neplodnost s Gospodinom. Svoj vapaj, svoju čežnju, svoju gorljivost s Gospodinom. Nemaš ništa, u pustinji si, ali ti stoji taj vapaj, ta čežnja, želja, kao mali plamen. I razmišljaš o onome što je sve moglo biti,
što se dogodilo i gospodine, gdje ću ja završiti? To je jedan, braći i sestre, oblik molitve, vapaja Bogu. I upravo to se dogodilo Mojsiju. On nije podigao svoga jezika, ni svoga života protiv Boga, svojih otaca, nego je prihvatio svoj život i prihvatio svoju situaciju, praznio se, braće i sestre, od sebe, od svoga ja, od svoje volje, od svoga načina i sve više shvaćao da je on jedno nekorisno biće, ne koristi nikom posebno, čuva ovce u nesigurnoj pustinji, ne spašava nikog, ne vodi veličanstvene bojeve, polako dolazi u poniznost, u istinu o sebi. Da je on slabo i jadno malo biće, stvorenje, ništa. Nikoga ne traži ni zašto. I upravo, braćo i sestre, Mojsije je najbolja slika pustinskog grma. Ne donosi nikakvog ploda. Stoje samo grane. Vjetar kroz njih prolazi i ne događa se nikakva promjena. I upravo dogodit će se to da će Bog doći po to jedno ništa. Da će se gospodin i Bog saget da vidi toga koji je ispraznio sebe, koji je pustio da se u njemu nastani ništa, ništavilo. Ali unutar toga ništavila bio je gospodin. U njegovoj čežnji, u njegovom vapaju, u njegovoj molitvi bio je gospodin. I nalazi gospodin Mojsija, i nalazi ga u stanju kakvom ga nalazi i očituje mu svoju slavu. Plamen, oganj. Braćo i sestre, vidimo što Bog hoće. Da bi se izvršilo poslanje koje je Bog naumio, on ne treba ljudsku mišicu, ni ljudsku pamet, ni ljudsku snagu. Bog treba predanje njemu i njegovoj volji, njemu i njegovom vremenu. On treba predanje naše da mi dođemo u istinu, da smo mi ništa, da smo mi nekorisni bez njega. I da moj i tvoj život je besmislen bez njega. To će reći, Mojsije sluša, Mojsije gleda. I on je ušao u istinu duboko o sebi. I kaže, gospodin njemu, to ćeš ti napraviti. Izvešćeš narod. Kaže Mojsije, a ja to ne mogu. Ja ne znam govoriti. Ja nemam snage. A gospodin njemu odgovara, ja ću biti s tobom. Ja ću djelovat kroz tebe. Evo, braćo i sestre, to je slika i primjer svima nama danas ovdje gdje mi jesmo. Da sve naše životne čežnje, naši životni vapaji, naši snovi nisu po sebi loši. Ali čovječe, sjeti se da si ti biće odnosa stvoren iz ruke Božje i za Božju ruku. Stvoren iz Božijeg srca za Božije srce. Da će se ta tvoja čežnja, tvoj vapaj, tvoja molitva tek onda ostvarivati kad ti odlučiš se na zajedništvo sa gospodinom. Kad se ti isprazniš od svoje volje i od svoga načina i od svoje mudrosti, a prihvatiš volju Božiju, Božje vrijeme i Božji način. I kad ti uđeš u istinu o sebi, kažeš, ja sam ništa, gospodine, bez tebe. Ja nemam snage za borbu, nemam snage za život, nemam snage za vodit i predvodit. Ja bez tebe ne mogu ništa. Braći i sestre, to je poniznost. A poniznost nije ništa drugo nego istina. I to je realna stvar. Kad je Mojsije došao na tu razinu, tada tek gospodin spušta svoga duha. Tada tek gospodin pali svoju vatru.
i vraća mu sve ono što je on htio i želio, služit Bogu i vratiti, oslobodit svoj narod. Ali nećeš Mojsije na svoj način, nego ćeš na moj. Nećeš Mojsije na svoju slavu, nego ćeš na moju slavu. I nećeš živjeti za sebe, nego ćeš živjeti za mene. Gdje to vidimo? Kaže ovdje na kraju, izvješt ćeš narod i skazat ćeš mu štovanje na ovome brdu. Bog izvodi na slavu svoju i on želi da njegova slava bude u tvom životu. Da njegova slava i da se njegovo ime proslavi u tvome životu. Jer ti si stvoren za odnos s Bogom. Da s njim sukreiraš, uređuješ ovaj svijet. I ne samo to dijelima. Nego, braćo i sestre, tvoja molitva i moja molitva je sukreacija, uređivanje tvoje duše u zajedništvu s Bogom. Ti sudjeluješ s njim, uređujući svoje srce, svoju dušu, svoju nutrinu, svoj vrt, da ne bude neplodna pustinja, da ne bude beznađe, praznina, nego da bude vrt uređen, blagoslovljen. Unutarnji vrt iz kojeg teče izvor žive vode. A to, braće i sestre, se događa ako se ja izručim volji Božjoj. Nasuprot volje Božje je volja moja. Nasuprot volje Božje je volja ovog svijeta. Nasuprot volje Božje je u biti praznina. Praznina. I grijeh nije ništa drugo. Kako kaže Simone Weil, grijeh nije ništa drugo nego tvoj i moj pokušaj popunjavanja te praznine, popunjavanja te pustinje. Grijeh je samo pokušaj, neuspjeli pokušaj, gdje čovjek nastoji sam spasiti sebe, sam osloboditi sebe, sam izvesti sebe, dati sebi smisao. I vidimo, braćo i sestre, da ga mi ne nalazimo u grijehu. Grijeh je promašaj. Grijeh je samo pokušaj. A nasuprot njega kaže Gospodin u Evanđelju da se Bogu svidjelo to objaviti malenima. Sve je meni predao Otac moj. I objavljuje Sin kojima hoće. Kome to Bog objavljuje svoju slavu? Onome, braćo i sestre, ko dođe na njegovu razinu, a njegova razina je poniznost, njegova razina je istina. On se ovdje na križu predao do kraja i kome se Bog očituje? Onima koji su sami sebe izručili Bogu do kraja. Ne očituje se Bog svima. Ne mogu ljudi koji su ohola duha i ohola pogleda na život, njima Bog se ne može očitovati jer nema koristi. U tu posudu on ne može ništa uliti. On ulijeva duha svojega u onu posudu, onaj život koji dolazi na njegovu razinu, koji se spušta tamo gdje je on. A to je istina. Svijest duboka da sam, Gospodine, bez tebe ništa.